recimo školovani kuhari evo to je jedan od primjera isto zašto je dobro bit ići u takve škole mislim da cijelo shvaćanje u principu uh, gastronomije se to uči nije samo uh, tehnika uh -huh. tehniku učiš cijeli život uh -huh. tehniku savršavaš. ja sam siguran da puno stvari koje ja sada mislim da znam besprijekorno da za deset godina kad pogledam na sebe, sad ću reći ja sam bio glup, ono kako se to glupo radio ono, da. kako bi rekao. ali odlazak u Ammu u reku, takvu školu je jednostavno jedno kulturološko iskustvo koje te transformira za cijeli život. Ti živiš u Italiji ideš u školu, u dvoracu koji je pripada Napoleonovoj prvoj ženi a, tavo su perivo ispred tebi gostuju Mišelinovi šefovi, barem jedno tjedno predaju tebi tu, probaš njihova jela ovamo tamo, učiš talijanski jezik imaš someljerstvo, probaješ sam, sam, ova, vina italijanska, idete na izlete, obilazite proizvođače, vamo tamo, vodi vas se u restorane, dobiješ staž, s obzirom ono, koliko su kol, kol, kol prvo imaš školu, ja si u, u školi si tri, pet mjeseci ukupno i onda nakon toga dobiješ staž. Staž traje pet mjeseci, što su ti bolje ocjene, to dobiješ bolji staž i imaš nekakav intervju, ono kao da ti kažeš kakva tebe gastronomija zanima, ali ti želiš ići u fine dining ili hoćeš ići u tratoriju ili hoćeš ne znam nija više raditi s ribom ili ovo ili ono. Oni to uvažaju donekle. Ja u principu na tom ovaj, intervjuu se nekada da ja ne tražim ništa, da ja mislim da oni bolje znaju gdje će me poslati nego ja, jer ono, ja nisam iz Italije, oni jesu. I da ono, da bi, da bi samo htio ići na neko mjesto gdje ću naučiti. I ovaj, i da bi volio neko ono, di nije toliko sezonalnost ono, kako bi rekao, da nije sad arbeta. A išla sam, ne, ne, to, nego ja sam išao, moj staž je u osmom mjesecu. Ja ću, moj staž će završiti u, dvanaest, 12. to jest u prvom mjesecu. Znači, ako je ljetna sezona tamo udarna, to znači da 10. 11. i 12. i prvi mjesec ja neću raditi ništa. Aha. Jer neće biti posla. Da, kužim, da. I onda, šta, mojih mjeseci, pol dana staža će biti super, a ostatak ništa. Čekaj, to ono kad, su, kad si u Toskanu otišli. Da, ja sam dobio staž u Toskani, u restoranu Arnolfo. To se nalazi koledima od Malmelsa sa svojem mjesto. To je između Sijene i Firence. Ovaj, to je... Kakav je to restoran? To je restoran sa dvije zvjezdice i dobio je drugu zvijezdicu 84. I od tada ima dvije zvijezdice. to je teško. To je, a nas je bilo 17 u kuhinji i kuhali smo za 30 ljudi za ručak, 30 za večer. ovaj 5 dana u tjedni I radiš ono, ovo, od 8 ujutro do zatvaranja, dva dana si Znači to je ono, i niko te ne pita, jel možeš ne možeš. Ne, no nikak. To je old school, jel da? Je. To se može reći da je old school. Francuska škola, a? Taj neki način. Pa, da, da, da. Od našina, i kad gledamo filmove, ono, frajer kuha, ne prestaje kuhat nikad. Cijeli film kuha čovjek. Pa, mislim da, mislim, francuski, eh, restoran se bavi isključio mislim, italijanskom kupijom. Zbog toga i je dobio te sve nagrade i vamo tamo, jer je on kao, eh, to je ono, tra, toskanska kuhinja koja je dignuta na tu neku modernu fine dining ra razinu ali on kad je bio mlad se školovao u francuskoj cijela u principu italija se u to vrijeme 80 i k'vamo tamo nakon novoelku zina ugledala na francusku i oni su u principu i kako bi rekao je tu bila prva auto. Uh -huh. i onda su ono kako mi danas gledamo talijane na primjer jer recimo istra se cijelo vrijeme poku sa toskanom kako ono gleda u njih i to im je uzor tako se toskana nekako sa ono test sa Provencom, vjerojatno, ne nemam pojma s kojom regijom tada ovaj, uspoređivala. I ovaj... I mislim, ono, brigadni sustav je nastao u Francuskoj, ali to ono, se danas univerzalno koristi u svim restoranima, tako da to ne bi više rekao je to u francusko. Mislim da je to samo ono, onako kako treba biti. No ja, ja sam više mislio kao na pristup radu. Ne, nisam mislio na, na način kuhanja to, nego sam mislio na pristup pravu. Pristup pravu, da, ba, to je on, visoka, kao bi rekao, na toj razini to drugačije ne može biti. Da. Da ti imaš, ne znam, mi smo imali tri degustacijska menija, e, riblji, mesni i vegetarijanski, svaki je imao osam sljedova plus šest tamo buševa, tri vrste kruka, tri vrste grisina, pet vrsta pet fora, e, na svakom meniju bio drugačiji predeser, vamo tamo, tamo svih tih dodataka, um, ti u principu, kad bi to išao brojat, to nije osam slijedova, to je ono, barem petnaest. I za koji si ti segment bio zadužen? Ja sam kad sam došao, prvih mjesec danas se družio sa vakumirkom, isključivo. Znači, <laughs> ovaj, ruga mi se ovo, jedan kolega, da sam više taj mjesec vidio svoju, više vidio vakumirku nego svoju curu. Što bi šlo istina. Ovaj, <laughs> I nakon, nakon 20 dana mi je bilo, šta ću ja sa stvarno vakumirati, ovdje pet mjeseci, ono, mislim, ono, nema šanse. I onda sam uzio ono, vakum kesu ti daju veliku i dati sad nešto ono, veličini ovog upaljača. Ja bi izrezao vakum kesu, točno da stane upaljač u nju i onda bi tu izrezanu vakum kesu vakumira samu sa tri strane da je zatvorim i onda ovo uvalim u to i onda ovaj, vakumiram točno u tolike paketiće. Ko za dilera, nemam pojma. Da, da i Tako bi im donosio to. I onako, ako ti jedan on oni bi jedan drugo gurno, gledaj ovo, I onda je njima to bilo lakše za složit mizen plast, nemam pojma na stanici. I, i drugo, mislim, vakum kese nisu jefti. Ti ako jednu veliku vakum kesu iskoristiš za pet stvari, umjesto za jednu, da ti se staviš ovo jednu u jednu vakum kesu, ti si bacio ona da, da. košta, nemam pojma koliko je ta košta, ali je bitno. Ovaj, a ovako se iskoristio za više stvari. I onda, mislim, ovo su i to gledaj. Oni ti daju tako nešto banalno, i mjerkaju kao koliko si ti sposoban, ili ti razmišljaš, ili ovo, no, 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 no. ti dajem nešto drugo. I onda su me prebacili na germanže sekciju, znači ono, tu to, to, to se radilo antipasti i ono, priprema povrća. Antipasti! I ovaj, i ovaj, su u hladni, izlazili s te stanice, ovaj, i onda su me nakon toga prebacili na, kao pomoćnog, na m, Sekonde, to na glavna jela, pa su me dijelili u, ovaj, u glavni kuhar sa, rimlje stanice i smesne, pa sam dijelom radio pripremu od jednog i dijelom od drugog. I tamo negdje zadnji mjesec mog staža su šef tadašnji je odlazio i do tadašnji, do tadašnji um, šef de za pastu i rižote za prime je ovaj, posta sušet. I on je ono, onako dosta sam s on je dosta pomogao u principu, dok sam još bio to ono, u startu, on bi mi ono, dosta objašnjava recepte, tamo tamo, ono, posvetio mi se. I onda mi je on ovaj, u principu, o, ono, sjeo me sa strane, prije nego što je postao su šef i rekao, ono, ja ću biti su šef ovdje, da ono, to je već dogovoreno, ali nemoj nikom ne govorit. E, ovaj, ako mi budeš sluša, ja ću ti da ti budeš glavni za riblju stanicu. I ja ono, ko, šta stvarno, da, i on postane su šef, ja krenem raditi samostalno na ribdoj stanici kao staž. Ko stažnost sam već bio na gostovanjima sa šefom, znači na tri eventa me vodio na gostovanje kod svog ono, asistenta i rekao bi, ne vale, smiješ reći da si stažnost, ako liko pita ti radiš. U Arnolfu bili smo, ne znam, u Detitago Loze u Milanu, to je ono najveći food hub u Italiji. Tamo gostuju od Massima Bature, Alan Dukasa, nemam pojma, vako, tamo, tako smo i mi gostovali tamo tri večera smo radili ovaj, jedan vikend uh, i ne znam, viša sa svim ko njegov asistent, ovo ono. Bio čak jedan zanimljiv event, <laughs> bilo je u Rovinju. Da uh, se to zato to je bilo prije ovog put vikend Rovin, uh, to se tada zvalo Istra Gourmet I ovaj, i on je rekao kao, to je u Hrvatskoj, ti si kao Hrvat, ma ti ideš sa mnom, kao bit će fora, kao kad na prezentaciji, kad neko nešto pita, pa ja kažem sad će vam ja mali na Hrvatskoj. <laughs> I ja mislim, ono, zbog mraga će on to sad napraviti. Mi stvarno, ono, u rovinju i sad, ono, mi kuhamo nešto. Golubo smo pekli i sad, ono, na paš tehnike, ono, zatvržja se svi strana i sad ga zaljevaš, da ono, maslacem, da ono, da ga dodatno skuhaš i aromatiziraš. I, ovaj, i pita neko iz publike, kao, s čime to zaljevate, ovaj, uh, goluba? I kaže, šef, pa evo, ovaj moj mali Hrvat vam reći. I ovo i kao ovaj voditelj, ono, ma koji Hrvat, kao ono, gleda ono, i on ako prstom upire u mene, i ono, ovaj dođe s mikrofonom i ja ono na ono, hrvatski, to vam je kao maslac, ali i je ono, bla bla bla, i ono muh, amfiteatru svi ono gledaju bla I završi u principu naša prezentacija i nakon toga vi, više manje cijeli amfiteatr, svi su vidi ko sam ja, ko je šet. I A, ja, mislim, učinio mi ustup, rekao, ono, Misteri, da, da, da. Ono, on, je, je, on je pametan lik, ono, i takav je da, ono, da je njemu, kako bi rekao, voli mlade podržava. On je u principu i poznat po tome, njega dobio je sad i nagradu za, od Michelin Guida u, u Italiji za životno djelo kao za najvećeg mentora u Italiji. Jer je on odgojio, nemam pojma koliko šefova u Italiji koji danas imaju svoje restorane sa zvijezdicama.